Na 25 punktova u Županiji brzim testovima testiraće se necijepljeni zaposlenici u javnim službama da bi dobili COVID potvrdu bez koje od utorka ne mogu na posao. Misom i ručkom za siromašne obilježen je 5. svjetski dan siromaha. Okupljenima se video linkom obratio i Papa Franjo. Od sutra obavezna zimska oprema na vozilima, novčana kazna za fizičke osobe 1000 kuna. U sklopu izložbe svjetskih izdanja Harry Pottera u Tower centru najmlađi su uživali u radionicama starih runa, drevnog pisma te simbola misterije i magije. Sutra će biti sunčanih razdoblja, moguća i kiša, puhaće umjerana do jaka bura. Po odluci Nacionalnog stožera od utorka sve javne, državne i lokalne službe i ustanove uvode COVID potvrde. Na 25 punktova u Županiji brzim testovima testiraće se necijepljeni zaposlenici u javnim službama da bi dobili COVID potvrdu bez koje od utorka ne mogu na posao. Mislimo da će taj broj punktova biti dovoljan da, evo, pogotovo na početku dok ustoličimo takav jedan sustav testiranja zadovolji potrebe naših zaposlenika. Oni će sigurno dolaziti, i to je preporuka, na mjestima svoga prebivališta, boravišta, odnosno na mjestima gdje oni rade. Županijski nastavni zavod za javno zdravstvo nabavio je 90.000 brzih antigenskih testova, a broj će se sukladno potrebama povećavati, najavio je Mičović. Vjeruje da će se broj testiranja s vremenom smanjiti, a broj cijepljenja povećati. Broj ljudi koji se cijepe raste, zadovoljan je Mičović. Mi smo dakle točno prošli tjedan cijepili preko 8000 ljudi samo na tom lokalitetu, što je dakle jedna vrlo velika brojka i nadamo se da ćemo se vrlo brzo, 8877 ljudi je cijepljeno, to je povećanje za 50% u odnosu na prethodni tjedan. Što se tiče brzih antigenskih testova, s početka priloga sve informacije o punktovima i radnom vremenu nalaze se na stranicama Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Građani koji budu posjećivali javne ustanove također trebaju imati COVID potvrdu. Današnje korona brojke u Primorsko-goranskoj županiji, 362 novo oboljele osobe, broj aktivnih slučajeva u županiji povećao se na 4789, što je do danas najviše zabilježeni broj aktivnih slučajeva u županiji tijekom četvrtog epidemijskog vala. Porast dakle novooboljelih, ako se gleda na razini tjedna, je ipak nešto niži u odnosu na prošli tjedan, a i također i broj porast koji je zabilježen u bolničkom smjestaju. Nadamo se da će u sljedećim tjednima se taj trend polaganog spuštanja ipak nastaviti. Na bolničkom liječenju broj hospitaliziranih pacijenata koji se liječe od COVID-19 bolesti danas je ostao isti u odnosu na jučer i iznosi 141. Na respiratoru se nalazi 14 osoba. Jučer je preminulo još 5 osoba od koronavirusa. Euharistijskim slavljem koje je predvodio riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić te svečanim ručkom za siromašne građane, u svetištu Majke Božje Trsatske obilježen je 5. svjetski dan siromaha. Ima dosta poruka, evo ja ću se možda ograničiti pak na jedno, a to je da pokušamo u siromasima prepoznati Isusa kojem trebamo poslužiti i potom što ćemo ih poslužiti, evo da im pokušamo pokazati s druge strane kako izgleda Isus, da im budemo Isusova prisutnost. Građani slabijeg imovinskog stanja bili su zadovoljni ručkom, ali i nedavnim posjetom svetom ocu Franji u talijanskom Azizu, koji ih je osvojio toplim riječima ohrabrenja. Govori da imamo iskustva, da imamo nadu, da razmišljamo za sutra kako će nam biti. Prvi puta sam bio dole i drago mi je što sam ošao, što sam vidio našeg Franju, papu, oca. Vidio sam dole isto one tvrđave fino svete, lijepe naše crkve dole što su imali i vidjeli smo i onu dole kad smo ga susreli, kad smo sa njim bili. Bio sam na dva metra da ga dotaknem, ali nismo mogli. Riječani su, prema riječima većine sudionika ručka, ljudi velikog srca. Ljudi su stvarno jako humanitarni, ja ne znam da li ima ovaj bolji grad u Hrvatskoj od Rijeke koji pomaže. Obilježavanje dana siromaha organizirao je Franjevački svjetovni red Mjesno bratstvo Trsat, organizacija koja kroz projekte socijalne samoposluge i prihvatilišta za beskućnike pomaže ljudima u nevolji. Imamo preko 600 korisnika recimo u socijalnoj samoposluge. Samo 15 mjesta u našem prihvatilištu. Svakodnevno upita je za novim mjestima. Pogotovo nam nedostaje mjesta za žene.
Ručak na svjetski dan siromaha nije jedino blagovanje koje red organizira tijekom godine. Franjevački svjetovni red mjesno bratstvo Trsac stalno je u kontaktu s tim našim siromasima. Mi posjećujemo obitelji, socijalno ugrožene, organiziramo ručak ili za Božić, ili za Uskrs, ili za oba ta blagdana. Nosimo im pakete hrane. Vrhunac obilježavanja svjetskog dana siromaha bio je online susret sa svetim ocem Franjom, koji se sudionicima ručka video linkom javio iz Aziza. Zima nam se bliži, a od 15. studenog za sva je vozila u Hrvatskoj obavezna zimska oprema, što podrazumijeva zimske gume na svim kotačima ili pak ljetne s najmanjom dubinom profila od 4 mm uz lance za snijeg na pogonskim kotačima. Upravo ovih dana vulkanizeri imaju pune ruke posla, jer znatan dio vozača bira sezonske gume. Ljetne gume su, smjesa guma je rađena za jednu temperaturu određenu, znači ispod 7 stupnjeva temperature. Ona gubi elastičnost i gubi svoja svojstva prijanjanja na mokru površinu, a zimska guma tu preuzima tu ulogu. Gume na istoj osovini vozila moraju biti identične. Pri odabiru gume, uz odgovarajuće dimenzije, vrstu i marku, u obzir treba uzeti i značajke poput gaznog sloja, nosivosti, brzine, kao i podneblje u kojem se vozi. Sve ovisi kamo, gdje će se putovati, znači kakve vremenske prilike prevladavaju u tom kraju. Znači ako ide se negdje gdje je snijeg, gdje je mokro, gdje ima poledice, gdje su temperature vrlo niske, onda je obavezno zimsku gumu staviti, jer ne samo zbog zakona, nego i zbog toga što i to može glavu sačuvati. Zimska oprema obavezna je za sve vrste motornih vozila, bez obzira na vremenske uvjete i stanje na cestama, i na snazi je do 15. travnja. Za područje Primorsko-goranske županije to je stara cesta Rijeka Zagreb D3, zatim autocesta A6 na dionici od čvora Orehovica do čvora Bosiljevo i cesta D32 u Gorskom Kotaru, Delnice Čaba. Ovu je odluku Ministarstvo prometa donijelo prije 7 godina, a za njeno nepoštivanje predviđene su i novčane kazne. Predviđena novčana kazna za vozača je u iznosu od 1000 kuna, a ona se odnosi na neposjedovanje zimske opreme ili ako vozač bude zatečen u dionici, a da nije vozilo očišćeno od snijega, leda ili nekih drugih stvari koje bitno umanjuju preglednost iz vozila. Vozači koji se odluče za opciju ljetnih guma i lanaca trebaju pripaziti da lanci odgovaraju u veličini pneumatika. Savjetujem svim vozačima koji planiraju koristiti lance da u uvjetima kada to mogu na miru definitivno isprobaju na koji način i kako se ti lanci montiraju, jer nije baš tako jednostavno ako se vozač ne sreće češće puta s tim u praksi. Podsjećamo da su vozači od 1. studenog pa do 31. ožujka obavezni danju koristiti kratka svjetla, a za taj prekršaj kazna je 300 kuna. U sklopu izložbe svjetskih izdanja Harrya Pottera u Tower centru organizirana je radionica starih runa, drevnog pisma te simbola misterije i magije. Klinci će učiti malo pisati na runama, imat ćemo jedan tekst koji će morati prevesti, a oni sami imaju tu abecedu pa će moći sami si smisliti nešto, to jest napisati nešto na runama što žele. Sladavanje runskog pisma nije prezahtjevno, uvjeravaju iz Ministarstva magije. Neće biti teško, imaju abecedu, kompletnu abecedu, tako da će moći pogledati koje slovo se kako piše na runama i onda će moći sami napisati svoje tajno pismo koje će moći poslati nekome ili će biti vrlo zanimljivo. Mogu roditeljima recimo napisati nešto tajno što žele za Božić i onda ako roditelji dešifriraju moraju to dobiti. Osmijesi na licima mališana, ali i njihovih roditelja nakon završetka radionice govorili su više od riječi. Meni je bilo lagano naučiti jer gledala sam Harry Pottera i spominjale su se kad rune. A reci mi, zašto ti u stvari toliko voliš Harrya Pottera? Pa ne znam, nekako me oduševio i obožavateljica sam jako. Ja sam gledala sve filmove, knjige nisam stigla pročitati, ali... Možemo reći da ste vi prenijeli ljubav na vaše dijete? Pa da, mislim nije ih smjela još gledati, te filmove, ali ih je pogledala. Izložba u Toweru zatvara se večeras.
Od naizgled bezazlenih srećki, uplaćivanja lota do sportskog klađenja. Mladi se lako domognu igara na sreću koje kasnije mogu dovesti i do ozbiljne ovisnosti. A brojke su poražavajuće. 35% muških maloljetnika redovito se kladi, jedan put ili dva put jedno, a gotovo 10% srednjoškolaca ima razvijene ozbiljne psihosocijalne posljedice. One uključuju pretjerano promišljanje i planiranje zapravo budućeg kockarskog ponašanja, određenu zabrinutost zbog situacije u kojoj se nalaze zbog primjerice financijskih problema, ponašanja koja su rizična i štetna da se vraćaju drugi dan, da nadoknađuju gubitke, konflikti sa članovima obitelji i sl. Prvi znakovi koji roditelji mogu prepoznati, osim same činjenice da možda znaju, je da adolescenti kupuju neke stvari sebi koje nisu roditelji kupili, primjerice neke tenisice, neke gadgete za mobitel, neke slušalice ili sl. I da zapravo vode računa o tome da takvo ponašanje može vrlo vjerojatno progredirati do ozbiljnijih problema. Šanse i vjerojatnosti su u pozadini svih igara na sreću, pojašnjava Ricijaš. Sve je u matematici koja je obojana novcem, zabavom, emocijama, rizikom i srećom. A sreća je primamljiva. Ono što se događa je da zapravo osobe nastoje kontrolirati igru koja se ne može kontrolirati, da nastoje razmišljati u kontekstu nekakvih sistema ili strategija kojima će sigurno ostvariti nekakav dobitak, dok oni zapravo ne postoje. Dakle, radi se o industriji zabave, a ne o industriji stjecanja novca i ona nikad nije na strani igrača. Dakle, vjerojatnost u svim igrama je uvijek na strani priređivača. Ovisnost se razvija od rane dobi, stoga je važno da se s prevencijom krene čim prije. I to ne samo u krugu obitelji, već i u školama. Ono što se pokazuje neučinkovito je ulagati zapravo univerzalno preventivne programe, znači programe koji su usmjereni cijeloj populaciji adolescenata. Na taj način imamo najveći obuhvat i onda automatski time povećavamo vjerojatnost da ćemo i utjecati na što veći broj mladih. Ono što otežava cijelu situaciju je činjenica da nam je kockanje izuzetno dostupno na našem tržištu i da vrlo često, što ne bi smjelo biti, je i pristupačno mladima. Slično, tu možemo povući paralelu sa recimo kupnjom cigareta, koje također ne bi trebale biti pristupačne mladima, ali ipak pronalaze način da sudjeluju u igrama na sreću u ovom slučaju. Situaciju je dodatno otežala i epidemija, jer je u ovom digitalnom vremenu i kocka postala dostupnija. Problem su i novci, jer maloljetnici ne zarađuju sami, pa se pokušavaju domoći novca na razne načine, često ilegalne. Onda se recimo dešava da kod nas konkretno u domovima se može i otuđiti nečiji novac, jer dođu u probleme, hoće dalje, to ih povuče. Pogotovo ako dobiju neki mali dobitak, to je u biti ona najgora stvar koja im se može desiti, jer onda ih to povuče nadalje, a više se ne dešavaju dobici nego stalno gubiti. Da vam iskreno kažem, više ni ne znam koje su to sve kombinacije u koje oni ulaze, jer su vrlo komotne. Znači, to može raditi bez da napušta mjesto gdje prebiva i u bilo koje doba. To su te situacije koje im pogoduju, u biti im čine loše. Jer u kockanju, u toj igri bez granica, gubitnici su uvijek igrači. Nogometaši Rijeke plasirali su se u četvrtfinale Hrvatskog nogometnog kupa. Jučer u Orijovcu momčad Oriolika svladali su rutinski s visokih 6-0. Uvijek u ovakvih utakmica tražimo od ekipe stvarno jednu maksimalnu ozbiljnost i malo je potreba dok nismo zabili taj prvi gol, iako smo imali stvarno nekoliko jako dobrih prilika. I mislim u drugom povremenu da smo se baš raspucali i mislim na dobar način završili utakmicu. Ovakve utakmice morate što prije zabiti gol, međutim mi smo se mučili, imali smo nekih prilika, lopta je sporo išla. Oni su dobro branili, tako s te strane trebao je prvi gol, zabili smo ga u pravom trenutku i drugo poluvrijeme smo odigrali jako dobro. Priliku u Orijovcu dobili su mlađi igrači. Igrači koji su možda manje igrali dobili su potrebnu minutažu. Vidjela se na njima i želja i motiv da odrade to na dobar način. Teren naravno nije kako smo inače navikli, ali kažem, veseli me ta ozbiljnost ekipe do kraja utakmice. Denis Bušnja na jučerašnjoj utakmici postigao svoj prvi hat-trick. Prvo povreme iskreno nisam baš bio zadovoljan, ali eto, drugo povreme mi se otvorilo, opustio sam se malo i zabio sam taj hat-trick. Sljedeće kolo igra se jadranski derbi. Na Rujevicu u nedjelju stiže Hajduk. Prvo smo htjeli da riješimo ovo i sad se spremamo za Hajduk. Imat ćemo dan odmora i idemo priprema za Hajduk.
a prolaz u polufinale Kupa Rijeka će tražiti utakmici s Dinamom u Maksimiru 1. prosinca.